se može taj strah na kupe nikako da, da odu na to veliko natjecanje, tako da mi je stvarno žao što danas nisu potvrdili, baš jer ta Grčka se uvijek na kraju nekako dovuče, ni sama ne zna kako i žao mi je što Bosna i, i strah me da ne bude s Bosnom na kraju. Da, da, više su svega, jedan set prijateljski igra, odnosno kvalifikacijski utakmice igra se već u utorak, Hrvatska naravno pauzira, imat će tu prijateljsku